ne vidimo kako to vlasti učiniti. Oni i dalje nemaju vrtičke kapacitete, makoliko govorili da imaju, to se skupa nije ni najmanje dostatno. Fali oko 3.500 mjesta, kad bi se sva ta djeca upisala, to bi bilo skoro 10.000, dakle iz ove mjere. Dakle, predlažemo i tražimo da vlast prestane maltretirati te roditelje, njihovu djecu, te obitelji, da prestane zbog svojih ideoloških potreba dokazivanja svojom članstvu, da ih prestane stalno na njih jurišati. Oni kao da se ničim drugim ne bave. Njima nije bitno što propada projekt na Srebrnjaku, njima nije bitno što svaki potez koji povuku je obilježen određenom vrstom skandala, nego samo su koncentrirani kako bi kao pobjedili u tom ratu s roditeljima. Roditeljima je kao da to je njihova sudbina i sudbina cijelog grada. Njima nije bitno što, na primjer, kod mene u Kukovačkoj cesti danas su kante pretrpane, što moji susjedi se žale da nisu danas imali gdje postaviti smeće, što su prvi puta od kad praktički žive na tom području imaju problem sa odvozom smeća i što uopće moraju razmišljati o tome, nego oni su kompletno posvećeni roditeljima, odgojiteljima, oni otvaraju neke bizarne pješačke zone, poput one u Vlaškoj koja zapravo ne znači ništa, koja nije strateški planirana, tek toliko otvorena da bi mogli u izvješću svojim šefovima franšiza isporučiti neku politiku da su oni otvorili neku pješačku zonu. Sada vidimo, to se na prilazu čure Teželića događa, da otvaraju biciklističku stazu. Dakle, oni se ničim drugim ne bave, nego fake projektima kojima dokazuju valjda sebi, svojim pseudobiračima i svojim franšiznim vlasnicima da nešto navodno rade u smislu promicanja njihove ideologije. Evo.